ovaj proračun je istovremeno štedljiv, ali i razvojan. Štedljiv je zbog toga što smo, kao što svi znate, naslijedili minus od oko 130 milijuna kuna koje ćemo sanirati u godinama koje dolaze, a razvojan jer ćemo nastaviti sve projekte koje smo zatekli, sve projekte koji su važni za ovaj grad, a istovremeno smo ugradili neke nove projekte, kao i pripremu za projekte koje će se odvijati u godinama koji dolaze. To su projekti kroz koje ćemo poboljšati obrazovnu infrastrukturu, grad držati održivim, pokazati smjer jedne zelene politike razvoja grada, ali cijeli proračun je usmjeren na podizanje kvaliteta života naših građana i ravnomjerno ulaganje u sve dijelove grada i sve kategorije građana. Vjerujemo da ćemo za ovaj proračun dobiti podršku gradskih vijećnika koji predstavljaju naše građane u gradskom vijeću. Ukupni rashodi i prihodi su planirani u iznosu od 1 milijarde 675 milijuna kuna. Kroz te prihode, proračun otprilike izgleda ovako, fiksni prihodi koje mi imamo od različitih poreza i ostalih prihoda su oko 1 milijardu 150 milijuna kuna. Fiksni rashodi, samo najnužniji rashodi za plaće zaposlenika, za materijalne troškove i hladni pogon oko milijardu kuna, što bi značilo da ostaje otprilike 150 milijuna kuna za sve ostale potrebe i za sve razvojne projekte u gradu Splitu, a toliki je otprilike dug koji smo mi naslijedili. Ostali prihodi se svode na prodaje neke od zemljišta i prostora u vlasništvu grada Splita, na neke od prenosa iz prethodne godine, kao i na europske fondove, otprilike oko 200 milijuna kuna i 200 milijuna kuna kredita, koje ćemo usmjeriti u razvojne projekte, a koje biti služe za saniranje duga koji smo naslijedili i za projekt Žnjana za koji smo dobili koncesiju. Planirana sredstva su usmjerene na nastavak svih velikih projekata, kao što su projekt tehnološkog parka u Dračevcu, Karepovca, Žnjana, za koje smo sad dobili koncesiju i sljedeći korak je potpisivanje ugovora o koncesiji i realizacija tog projekta kroz sljedeće 3 godine, kao i projekt IT sustava, to je jedan evropski projekt koji je bio blokiran, mi ćemo ga odblokirati i zaista planiramo utrošiti jedan dio sredstava za njega kroz sljedeće godine. Od novih projekata, to je izgradnja 2 vrtića koji ćemo započeti sljedeće godine, to su vrtići na Pujankama i na Kili. Obnova škola na Mejama i Lučcu, dakle proširenje tih škola da bi zaista mogli biti u jednoj smjeni. Izgradnja dvorana u Stobreću, Srinjinama, na Pujankama i na Mertojaku kroz sljedeću godinu. Priprema doma mladih za potpunu rekonstrukciju za njegovo dovršenje. Izgradit ćemo jednu zgradu za branitelje koju ćemo izgraditi 2 godine. Isto tako ćemo rekonstruirati pazar u Hrvoju, izradit ćemo 4 nove garaže, kao što znate to radi naša tvrtka Street Partner. Počet ćemo izradu novog GUP-a i zato smo rezervirali neka sredstva, između ostalo za neke od anketnih natječaja gradskih projekata kroz koje ćemo ponovo revidirati te projekte i vidjeti možemo li neki od tih projekata početi realizirati prije nego što završimo izradu novog GUP-a, a počet ćemo sa velikim radnjama za izradu novog GUP-a. Rezervirali smo sredstva od 1 milijun kuna za pošumljavanje grada. Financirat ćemo sve obaveze za nabavu novih autobusa, izradu tiketing sustava u prometu. Rezervirali smo sredstva za izradu pristupne ceste i proširenje mosta preko Žrnovnice za početak gradnje u budućnosti POS-ovog naselja Korešnice. Za intenzivnije saniranje gradskih prometnica, jer smo vratili dugove koje smo imali po tvrtkama koje održavaju naše prometnice u gradu i sada se ja mislim da se to i vidi i ovih dana, da se prometnice sve bolje održavaju i tako će biti u budućnosti. Rezervirali smo sredstva za, ako bude trebalo, promijeniti projekt rekonstrukcije poljuda kako bi se zajedno sa državom i Hrvatskim nogometnim savezom pronašla sredstva za njegovu potpunu rekonstrukciju. Rezervirali smo 1 milijun kuna u fond za obnovu stare gradske jezgre u kojoj bi našim građanima pomogli da obnove svoje kuće, nekretnine u staroj gradskoj jezgri. Rezervirali smo isto tako sredstva za kompetitivne projekte u Kotarevima kroz koje bi se Kotari natjecali za ta sredstva za svoje projekte i nastavit ćemo sve socijalne mjere koje smo imali do sada koje ćemo nastaviti u budućnosti.